knjižnica Rijeka. Susreti čitateljskih klubova. U četvrtak, 4.1. u 18 sati u Benčiću razgovor o knjizi Znaš da to želiš od Kristen Roupenija. Onda u ponedjeljak, 8.1. u ogranku Zamet u ponoć. Najbolje godine, naslov Klub božićnih kolačića od ANN Peariman. U utorak, 30.1. u 18 sati čitateljski klub knjižnice Čale. 8 planina Paola Cognetija.